Nju slikovnice nikad nisu zanimale. Ono što je od malih nogu bilo šaranje po zidovima, danas je njezin veliki talent i posao. Ja sam u početku već sama znala da će to biti nešto veliko, samo što sam bila vrlo strpljiva. Iako se slikanjem bavi posljednjih 6 godina, tek od prije nekoliko mjeseci obiteljski obrt pretvorila je u privatno poduzeće. Za nju su čuli izvan granica, a želja joj je proširiti se na inozemna tržišta. Cilj mi je da nađem najbolje ilustratore na svijetu koji će mi pomoći u nekim stvaranjima ideja, zato što ja imam opet svoje zahtjeve, ali želim i naučiti ljude. Do sada je oslikala zidove privatnih kuća, kafića, igraonica i bolnica. Zadaci, kaže, nisu nerealni, ali oni najluđi na kraju ispadnu najbolji. Jedan prizor ulice, znači slikalo se u 3D-u i morala sam paziti, odmjeravati jako dugo i taj rad je stvarno trajao, ja mislim, jedno 6 sati, koliko sam ja uspjela izbrojati. Talent slikanja naslijedila iz obitelji. Konkurencija je velika, ali iako je na početku, kaže, ništa joj nije teško. Ja ne mogu reći da nemam posla. Ja mogu reći da sam cijeli život na godišnjem odmoru, ali nemam nikad slobodnog vremena, zato što uvijek radim i kad spavam radim. Uz malo poduzetničkog duha nema sumnje da će ova mlada umjetnica uvesti likovnu umjetnost u svakodnevne prostore.